Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam izvrsni čokoladni kolač s 2 biskvita i bogatom žutom kremom. Za tamni biskvit u posudu ćemo ubaciti 6 jaja te dodati 200 g šećera. Sve miksamo da smjesa postane pjenasta. Zatim dodajemo 4 žlice tople vode, pa ćemo sve kratko promiješati. U posudi ćemo pomiješati 150 g glatkog brašna s 30 g kakaa i jednim praškom za pecivo. Smjesu brašna treba ubaciti u više puta u tekuću smjesu i svaki put promiješati. Pripremila sam protvan za pečenje dimenzija 35 x 24 cm. Dno treba obložiti papirom za pečenje, a stjenke namazati uljem. U protvan sipamo smjesu za tamni biskvit, pa ćemo udariti par puta o tvrdu podlogu i peći u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 30 minuta. Prije vađenja biskvita po potrebi probajte čačkalicom je li pečen, a kad se prohladi obrubit ćemo ga nožićem i maknuti iz protvana zajedno s papirom za pečenje. Zatim treba izraditi drugi, svijetli biskvit. Ubacujemo 5 bjelanjaka te 160 g šećera, pa ih miksamo u čvrsti snijeg. Dodajemo 60 g glatkog brašna i 250 g mljevenih oraha, te ih ručno pjenjačom sjedinjujemo s bjelanjcima. Smjes usipamo u isti protvan. Na dno sam također stavila papir za pečenje, a stjenke namazala uljem. Sve ćemo poravnati i staviti biskvit da se peče u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 25 minuta. Pečeni biskvit vadimo iz protvana zajedno s papirom za pečenje i ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Dok se biskviti hlade, izradit ćemo kremu. U posudu stavljamo 5 žumanjaka i dodajemo 200 g šećera. Sve treba pjenasto umutiti. Smjesu ćemo kuhati na pari 20 minuta uz stalno miješanje. Nakon toga stavljamo je sa strane da se ohladi na sobnu temperaturu. Za dio kreme od pudinga pomiješat ćemo 1 prašak za puding od vanilije sa 60 g šećera i 2 vanilin šećera. Od 350 ml hladnog mlijeka uzet ću 10 žlica i pomiješati smjesu da nema grudica. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati, pa kad zakipi mičemo ga sa strane. Smjesu pudinga treba uliti u mlijeko te vratiti na vatru i kuhati 2 minute da se smjesa zgusne. Vruću kremu pokrivamo prozirnom folijom i ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Zatim ćemo dovršiti kremu. U posudi za miksanje treba pjenasto izraditi 300 g maslaca sobne temperature. U njega pomalo dodajemo ohlađenu smjesu od žumanjaka, te je nakon svakog dodavanja treba dobro izmiksati. Na kraju, na isti način dodajemo i ohlađeni puding, nakon čega sve treba dobro izmiksati u jedinstvenu kremu. Nakon toga ćemo vrlo oprezno s tamnog biskvita skinuti papir za pečenje, te biskvit spustiti u protvan i vratiti obruč. Biskvit ću natopiti sa 100 ml mlijeka, pazeći da svuda bude ravnomjerno raspoređeno.
Na tamni biskvit treba nanijeti kremu u jednom sloju i dobro je zagladiti. Sa svjetlog biskvita također sam skinula papir za pečenje, pa ću ga nježno položiti preko kreme i lagano pritisnuti da se biskvit spoji s kremom. Za glazuru u posudu sipamo 150 g natrgane čokolade, 6 žlica mlijeka, kao i 6 žlica ulja. Čokoladu treba otopiti u stalno miješanje, pa izliti po vrhu kolača, te je ravnomjerno rasporediti. Kolač ostavljamo u frižideru preko noći da se dobro ohladi prije rezanja. Ako vam se dopao ovaj recept, dajte nam like i zapratite nas, te mi ostavite komentar ispod videa. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!